Pušenje, stres, visok krvni tlak, nedovoljno aktivnosti, neki su od uzroka bolesti srca, najčešće maligne bolesti današnjice. Dijeli se na prirođene i stečene srčane greške koje iziskuju skupe tretmane, a nerijetko i transplantaciju. Upravo je dr. Ćorić, inače rodom iz Ljubuškog, presadio najviše srca u regiji. Cijeli zdravstveni sustav se trebao baviti sa liječenjem bolesti srca da bi bilo to uspješno. I ta Svjetska zdravstvena organizacija koja je proglasila taj Svjetski dan srca je zapravo želi naglasiti veličinu problema da od nas dvoje će jedno sigurno umrijeti od bolesti srca. 50% ljudi u Hrvatskoj umire od bolesti srca i krvnih žila. Bolesti srca su lako izlječive ako se na vrijeme otkriju i ako se pravilno liječe. Za njihovu prevenciju pravilne životne navike su ključne. Doktor napominje i da usprkos uvriježenom mišljenju žene ipak češće obolijevaju, a da prirođenu srčanu grešku ima i jedno dijete na 100 poroda. Pokrovitelj ovog predavanja bio je Nikola Grubešić, ministar zdravstva i socijalne politike u vladi kantona Središnja Bosna. Ministarstvo zdravstva i socijalne politike je vrlo rado prihvatilo ovo pokroviteljstvo. Ja se nadam da je ovo jedan od prvih ovakvih projekata, obzirom da Republika Hrvatska iduće godine u punom kapacitetu ulazi u Europsku uniju. Mi ćemo osim ovakvih susreta trebati i susrete na višim razinama. Trebat će nam osim ovakvih neposrednih sastanaka i neposrednih prijenosa znanja i vještina mnogo više u smislu prijenosa svih onih iskustava koje Republika Hrvatska je stekla prilikom pripreme za ulazak u Europsku uniju. I nadam se da će Kiseljak biti početak jedne ovakve prakse, pa evo ja bih rekao i tradicije. Ministar je naglasio da je svijest o doniranju organa kod nas još uvijek niska, prije svega jer ni zakonski okvir nije riješen, te se složio s doktorom Ćorićem da je dobro imati donatorsku karticu. Ovo zanimljivo, ali nažalost slabo posjećeno predavanje završeno je dodjelom prigodnih darova koje je općina Kiseljak pripremila za doktora Ćorića, ali i njegovog kolegu mladog doktora Ivicu Šafradina porijeklom iz Busovače, koji je osnovao prvu banku tkiva u ovom dijelu Europe. Iskoristili smo priliku da doktora kao najvećeg stručnjaka za srce pitamo može li se to kupovati i glasati srcem, a evo što nam je na svoj način odgovorio. Tamo gdje je zakon, tamo nema srca. A ti, moj sinko, volio da meni oči iz glave izvade pa da mi ostane samo srce, ali tada znači ne bi vidio. A kad čovjek vidi, onda upotrebljava mozak, a srce manje. Naravno, ne može se živjeti bez emocija. Samo normalna, socijalna slika svijeta kaže da emocije treba kontrolirati, da mozak zapravo dominantno zapovijeda.